zbog sumnje na i trgovanje utjecajem i zbog ovlasti i položaja zbog nekoliko tisuća. Ono što ja mogu reći je da mi dosta dugo upozoravamo na razne suspektne radnje župana Kožića, pogotovo naš kolega Mihajl Zmajlović koji mu je bio i protukandidat na nedavno održanim lokalnim izborima. I meni ovo zapravo nije posebno iznenađenje, neka naravno institucija radi svoj posao. Međutim, ono što je zanimljivo u cijeloj priči su pomalo dvostruki kriteriji. Mi se sjećamo filmskog privođenja Matije Posavca za sličnu stvar prije nekoliko mjeseci, a sada vidimo da se dogodio samo pretres, da župan Kožić nije priveden i postavlja se pitanje je li to samo zbog toga što je on bio HDZ-ov kandidat za župana koji ima dva HDZ-ova dožupana i je li to razlog drugačijeg postupanja. Mislim, ja ne dovodim u pitanje kako se treba postupati, ali mi naprosto to upada u oči, te nekakve različitosti. Postavljam se pitanje zašto je tome tako. Za slična djela, dva različita pristupa. Da, to je, nažalost, kada stranačka stega, u ovom slučaju mislim HDZ-ova, pobjedi onu neku solidarnost koju i potrebu zapravo da žene trebaju biti te koje trebaju uvidjeti suštinu problema. Meni je jako žao što taj prijedlog zakona nije prošao. Mi smo na menstrualno siromaštvo upozoravali i u prošlom mandatu. I mislim, sama činjenica kojom smo biološki određene da smo žene rezultira time da ne možemo živjeti bez menstrualnih higijenskih potrepština kao što su higijenski ulošci, menstrualne čašice ili tamponi. Zbog toga moramo kupovati te proizvode. Ti proizvodi nisu nikakav luksuz, oni su potreba. Međutim, oni su u hrvatskom poreznom sustavu definirani kao luksuz jer se oporezuju 25%, dok s druge strane imate primjer da se s 5%, ovo što mi tražimo da se smanji PDV na higijenske potrepštine za žene za vrijeme menstruacije, na 5%, s 5% se recimo oporezuju kino ulaznice, dnevne novine, s 13% primjerice ulaznice za koncerte, hotelski smještaj, sjeme, gnojivo itd. itd. Znači, ovo su neke stvari bez kojih se može, a PDV je puno niži, a ovo što je ženama potreba i nužda zapravo se oporezuje na jedan vrlo visokom stopom. Gora od nas, odnosno stroža od nas, jedino Mađarska više oporezuje svoje žene u ovom dijelu i žao mi je da nam je Mađarska i u ovom slučaju, u slučaju uzor. Znači, država, ovako, mi kao predsjedništvo Sabora utvrđujemo dnevni red za svaku sjednicu, ali to je opći dnevni red koji broji više od 100 točaka dnevnog reda. Na način na koji će one biti raspoređene tijekom tjedna, o tome odlučuje predsjednik Hrvatskog sabora. I točno je da je nelogično da, recimo, neke bitne točke se uporno guraju u poslijepodnevne termine, odnosno noćne termine, mi ih često zovemo i porno termini, da bi se što više izbjegle uši i oči javnosti. A onda ovakva prijepodneva, koja komotno mogu biti radna, ostaju prazna. Pa se ja sad postavljam pitanje zašto smo recimo ravnatelju Hrvatske radiotelevizije ili o ovoj temi o kojoj smo malo prije govorili, smanjenju PDV-a na higijenske potrepštine za žene koje koriste u doba mjesečnice, morali raspravljati u kasnim poslijepodnevnim i noćnim satima da bi nam ovakva jutra bila prazna. To nema nikakve logike. Nitko od zastupnika, ja prva, ne bi imao ništa protiv toga da smo i danas radili cijeli dan kao što smo radili od utorka, od jutra pa do, ne znam, 8, 9 sati navečer, pa čak i do 11 sati što je bio slučaj prošli tjedan. Svjedočili ste tome i sami.